koralja nikad nije ni bilo na samom otoku, što mnogi ne znaju. Baš je zanimljivo kako se prirodno stvorio taj brend. Najbliža staništa otoku Zlarinu nalaze se podnožju Žirije. Dakle, naši preci su bili među najpoznatijim lovcima na koralje. Oni su plovili od Kvarnera do Boke Kotorske, a nekad i sve do rta Matapan u Grčkoj. Zato je otok koralja nastao kao rezultat njihove vještine, upornosti i reputacije, a ne zato što su koralji rasli na samom otoku. Inđen je bio tradicionalni alat za lov na koralje u Jadranu. Radi se o drvenom križu s utegom u sredini i mrežama, tj. borsunima na krajevima. On se povlačio po morskom dnu i zapravo strugao po grebenima te lomio koralje koji bi se onda zapetljavali u te mreže. Ovakav način lova predstavljao je ozbiljnu ekološku devastaciju jer je neselektivno oštećivao cijelu koraligensku zajednicu. Ipak danas se pojedini znanstvenici slažu kako suvremeni način lova može biti jednako pa i više poguban, jer jedan iskusan ronilac uz modernu opremu može u vrlo kratkom vremenu potpuno uništiti koraljni greben. Koraljarsku družinu predvodio je parun, kapetan i najčešće vlasnik broda, dok je posadu činilo još 3 do 4 mornara te vještak. Kao stariji i iskusni koraljar, vještak je poznavao pozicije lova i imao dragocjeno praktično znanje stečeno godinama rada na moru. To se znanje ljubomorno čuvalo i prenosilo s generacije na generaciju, zbog čega su vještaci bili iznimno cijenjeni i njihov se savjet uvijek uvažavao. Riječ je o trgovačkom brodu iz početka 1. stoljeća, otkrivenom 1970. kod rta Plavca. Brod je bio dug oko 30 metara i širok oko 9 metara te održavao trgovačke veze između Južne Italije i Južne Liburnije, vjerojatno ploveći prema antičkoj Skardoniji. Tijekom istraživanja pronađeni su ostaci drvene brodske konstrukcije, dijelovi opreme te teret. Među teretom je najviše bilo amfora te zdjela i vrčeva koji su evo danas ovdje izloženi. Početkom 20. stoljeća, posebno nakon pojave filoksere koja je uništila vinograde, Zlarin je zahvatio snažan val iseljavanja. Muškarci su u velikom broju odlazili u Ameriku u potrazi za boljim životom i poslom, a žene su preuzele gotovo sve uloge u svakodnevnom životu zajednice. Brinule su se o sva 4 kantuna kuće, o djeci, radile su u poljima, obrađivale zemlju, sadile i kopale, veslale, gradile. Zlarinske žene postale su ključni stup zajednice i glavni čuvari otočnog identiteta.